Hej, poznat je na osjećaj kada nađeš proizvod koji ti se sviđa i on još bude i na akciji. Znanstvenici kažu da rasprodaja povećava razinu dopamina u mozgu ljudi i dovodi do impulzivnih odluka, što vjerovatno objašnjava zašto je Black Friday svake godine sve veći praznik. Price Drop kampanjom, u kojoj kupcima pokazujemo samo snižene proizvode za koje su zainteresirani, prilično lako možemo povećati vjerojatnost kupnje kupaca. Svejedno, moramo pripaziti na nekoliko stvari kada pripremamo takvu kampanju. Da bismo mogli poslati Price Drop kampanju, prvo moramo naznačiti promjenu cijene. Ako se naše cijene redovito dinamički ažuriraju, recimo s obzirom na cijenu konkurencije ili pak na podatke dobavljača, za početak nas zanimaju samo promjene kod kojih je cijena niža za barem 20%. Možemo se odlučiti za proizvode sa manjim popustom, ali samo u slučaju da se radi o proizvodima sa višom cijenom. Zatim, moramo utvrditi koga bi te promjene cijena mogle zanimati. Za to je potrebno bilježiti aktivnosti pojedinca da bismo znali kada je pregledao neki proizvod, koliko ga je puta pregledao i kada ga je dodao u košaricu ili na listu želja. Na kraju, iz svih odabranih pojedinaca moramo isključiti sve one koji su nedavno kupili ovaj proizvod, da im odmah nakon kupnje ne bi u inbox stigle znatno veće pogodnosti. Snižene proizvode samo još prikažemo u e-mailu ili uključimo u SMS i svojim kupcima pošaljemo novu dozu dopamina. Vidimo se, ajme, proizvoda više nema na zalihi. O tome ćemo sljedeći put, može?